Posna torta čije secak je sastojci potrebno je 800 g posnog mlevenog keksa, 1 čaša Coca-Cola, 250 g margarina, 250 g šećera, u prahu 1 lebiljne slatke pavlake, 1 pakovanje zamrznutog voća, po želji, priprema margarin na sobnoj temperaturi, umutiti sa 200 g šećera u prahu. Dodati mleveni keks i polako sipati Coca-Colu i mešati dok se ne stvori homogena smesa. Biljnu slatku pavlaku sa 50 g šećera u prahu umutiti mikserom. Ređati u kalup, keks, polovinu biljne pavlake, voće, drugu polovinu slatke pavlake. Ukrasiti po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.